Dobar vam večer, poštovani gledatelji, pratite Paravan. Bolesnici s kroničnom ili smrtonosnom bolešću po zakonu imaju pravo na palijativnu skrb. Sustav mora organizirati timove stručnjaka koji će pacijentima i njihovim obiteljima olakšati fizičku i psihičku bol. U praksi nije tako. Bolesnici u terminalnoj fazi bolesti prepušteni su brizi obitelji, koje uglavnom nisu educirane i pripremljene. Palijativna skrb kod nas je u začecima, hospicija nemamo, a većina posla pala je na leđa volontera. I to u vrijeme kada je stanovništvo sve starije, a broj oboljelih od, na primjer, karcinoma raste. Može li se u Hrvatskoj dostojanstveno dočekati kraj života, što je temeljno ljudsko pravo? O tome ćemo razgovarati u večerašnjoj emisiji. Naši gosti su doktorica Ivanka Kotnik, predsjednica Hrvatske udruge prijatelja hospicija. Dobar vam večer, dobrodošli. Dobar večer vama. Ministar zdravlja, dr. Rajko Ostojić, dobar vam večer. Dobar večer. I ugledna psihologinja, profesorica Mirjana Krizmanić, dobar vam večer. Dobar večer vama. U sklopu emisije pogledat ćemo film Život našeg kolege Matije Vukšića. Matija je s nama večeras. Dobro večer, Matija. Dobro večer. S tobom ćemo razgovarati nešto kasnije. Posebno mi je zadovoljstvo da u publici mogu pozdraviti i volontere udruge hospicija, dakle ljude koji svoje slobodno vrijeme su posvetili pomoći umirućima i teško bolesnima. Dobro večer, hvala što ste došli. No, s obzirom da je u studiju ministar zdravlja, ipak ne možemo, a da se ne osvrnemo na aferu koja jučer i danas potresa Hrvatsku. To je afera Hipokrat u USKOK-ovoj akciji. Dakle, privedena je uprava farmaceutske tvrtke Farmal, 27 njihovih djelatnika, 49 liječnika i jedna ljekarnica, a dr. Ostojiću 350 liječnika obiteljske medicine je pod istragom. Već duže vrijeme je nekako javna tajna, govori se u cijeloj Hrvatskoj da postoji ta sprega između farmaceutskih tvrtki i liječnika. Je li vas iznenadila ova akcija? Odnosno, moram vas pitati, rečeno je da je zapravo cijela akcija provedena nakon istraživanja i pisanja kolegice novinarke Nataše Škaričić. Mislim, kako bi vam rekla, zašto ministarstvo prije nije ništa pokrenulo u tome smislu? Da se razotkrije taj korupcijski lanac? Naravno. Dakle, Ministarstvo zdravlja dolazi svakodnevno u početku anonimne, a sada sve više pisane predstavke koje u roku 2 sata upućujemo, to moji pomoćnici znaju, u roku 2 sata upućujemo u USKOK i DORH. Dakle, Ministarstvo zdravlja u potpunosti radi ono što mora raditi po zakonu. Apsolutno cijenim istraživačko novinarstvo. U krajnjem slučaju u Hrvatskoj je, nažalost, korupcija za malo postala društveno prihvatljivo ponašanje 90-ih i zadnjih 10 godina. Zahvaljujući istraživačkom novinarstvu, pa i ove kuće, Hrvatske televizije i pisanih medija, je cijeli niz afera otkriveno. To je nešto što se dešava u tranziciji. Što se tiče konkretnih situacija, istina je, prevedeno je čelništvo, menadžment tvrtke Farmal, niti jedan liječnik nije preveden. Dakle, ali će se prema njima sukladno... Pod istragom. Pod istragom, da, ali apsolutno su pod istragom, dakle, ali će prema njima biti pokrenuti naravno postupci sukladno zakonom. Moj stav je tu potpuno jasan. Korupcija je rak, teška maligna bolest koja razara temelje države i društva. Temelji države i društva su 3 stvari, kažu ljudi. Tradicija, kultura i moral. Mi imamo jedno, drugo i treće. Ovo treće potonje je pod velikim upitnikom, jer iz dana u dan smo svjedoci afera. Da, ali zašto, ali niste mi odgovorili na pitanje, zašto, imate li vi neke mehanizme nadzora? Zašto vi niste u okviru svoga resora nešto učinili da se ne razvije takav korupcijski lanac? Ja sam ekstremno ponosan što smo napravili strategiju razvoja hrvatskog zdravstva, na kojoj se na primjerice na stranici 287 vrlo jasno i prvi put jasno govori o korupciji. I citirat ću američku vladu. $1 uložen u korupciju vraća se kao $8 i citirat ću Europsku uniju koja kaže u zdravstvenom sustavu razvijenih zemalja, naglašavam, razvijenih zemalja postoji oko 10%
prostora za korupciju. I vrlo brzo, već radimo na tome, napravit ćemo nešto što je napravila primjerice Britansko ministarstvo zdravlja, napravit ćemo posebnu službu za prevenciju korupcije i na tome intenzivno Dobro, ali radimo. zašto vi niste pokrenuli ovu aferu? Dakle, definitivno vam odgovara na vrlo jasno na pitanje. Dobili smo cijeli niz anonimnih predstavki koje odmah upućujemo nadležnim službama. A vi niste znali bez anonimnih predstavki da se to događa u vašem resoru? Ja osobno. Mene niko nikad nije nudio mito, a sve one koji su mi rekao sam, molim vas, promptno napišite. Neki su napisali. I to je već u USKOK-u i DORH-u. Naravno. Dobro, ali... To je naša obaveza. Zar mislite da ćemo nešto kriti? To je naša obaveza. Dobro, ali hoćete li nešto učiniti? Sad su na udaru liječnici opće medicine. Međutim, što je sa drugim segmentima zdravstva? Što je recimo sa specijalistima? Šta je sa ljudima koji odlaze na različite kongrese koje plaćaju farmaceutske tvrtke? Što ćete tu učiniti? Ja sam uvjeren da nadležne službe ne dijele na velike i male doktore primarne, sekundarne ili tercijalne, na doktore obiteljske medicine, akademike. Uvjeren sam da USKOK i DORH kontrolira i druge. To je njihov posao. Kao što sam uvjeren da kontrolira novinare i državne televizije, i javne televizije, i privatnih televizija, koji su radili, kao što znamo, na nekoliko mjesta. A imate li vi inspekcije, recimo, unutar zdravstva, nekakav nadzor liječnika? Tako da im imamo. Dakle, zdravstvene inspekcije, inspekcije unutar ministarstva, unutar HZZO. Hoćete ih sad pojačati onda? Pa, ispašće da se žali na prethodnu vlast, a to mi apsolutno nije intencija. Imam točno 5 zdravstvenih inspektora koji su cijelodnevno 24 sata na terenu, uključivo vikend. Zato sam u tom slučaju i napravio cijeli niz akcija. Ako me već pitate šta je Ministarstvo zdravlja napravilo, 4 ključne stvari. Ukinuli smo privatni monopol. Državni monopol je loš, a privatni je još gore. Dakle, definitivno. Danas smo otvorili buy plane. Kad sam došao, sam vidio razliku u cijenama ugradbenih materijala. Neke leće se kupovale ili kukovi, ili pacemakeri, po 2-3 puta većim cijenama. Sjetite se, o tome sam govorio javno. Šta sam napravio? Napravili smo, polako, moramo odgovoriti. Objedinjenu javnu nabavu, pozvao sam sve svoje kolege ministre, Ministarstva unutarnjih poslova, gospodarstva, regionalnog razvoja, Agenciju za zaštitu tržišnog natjecanja i Državni zavod za javnu nabavu, jer je bilo možebitnog kartelnog udruživanja. Dobro, ja se nadam svejedno... Sve to što smo napravili, sam na to ponosan da će vaš nadzor biti i još jači u budućnosti, da se ovakve stvari neće ponavljati. Apsolutno je jak i onda da vam kažem, Hrvatska država je tek treća država u Europi, nakon Njemačke, Italije, koja je napravila ovu akciju i čestitam onima koji su to napravili. Dobro. Gospođo Krizmanić, ova sprega farmaceutskih tvrtki i liječnika je zapravo globalni problem, nije samo hrvatski. U cijelom svijetu imamo problema s tim. Jeste li vi ovako nešto očekivati ili koliko vam je poznato da ima korupcije u zdravstvu? I recite mi, šta je tu uopće korupcija? Je li korupcija kad liječnici odlaze na kongrese koje financiraju farmaceutske tvrtke? Sigurno da je. To vam ovako ide, idu najprije mali darovi, pa veliki darovi, pa onda dobe laptop, pa idu na male izlete, pa na velika putovanja. Ja recimo čujem u mojoj ulici stanuje liječnik koji je bio na Haitiju, pa na Karibima. To liječnik od svoje pa obitelji ide s njim. Dakle, idu puno. Išli su i njegovi kolege, pa su velika putovanja. Kad su plaćeni kongresi od njih, to je korupcija, dakako. Ili si morate platiti kongres sami, ili ga morate platiti iz svojih znanstvenih projekata. Dakle, to je sve korupcija. I kongresi, i simpoziji, i putovanja, i izleti, sve. Pogotovo gdje još ide obitelj. Ali sve je. Međutim, ima još jedno područje koje ovdje nije spomenuto, a to je gdje isto postoji korupcija u zdravstvu, a to su medicinska istraživanja. U medicinskim istraživanjima, da bi bila lege artis, moraju se istraživači držati etičkih normi. To, na primjer, znači da ne možete pacijentu vaditi više od toliko i toliko krvi, da ne možete na njemu isprobavati lijekove koji još nisu bili korišteni na životinjama. Dakle, da se taj lanac ispitivanja koji ide do majmuna pa onda teka na klinička ispitivanja na ljudima ne može skratiti po želji. Međutim, kod nas se to često događa. Ne drže se etičkih normi, nema kontrolne grupe bolesnika koji dobivaju placebo. To je već veliki problem. To znači ispitivanje neće biti u punom smislu riječi znanstveno, pa mu ni rezultati neće biti valjani. Ali ima još. Pa se ne objavljuju negativni rezultati, pa se ne objavljuju sve, ne napišu sve nuspojave, jer tvrtka šapne. I sve to ide na uštrb pacijenata, nažalost. Sve ide na račun pacijenata. Na račun pacijenata. Dobro, nažalost, više ne možemo posvetiti vremena ovoj temi.